Nikad veći interes za programe energetske učinkovitosti. Najveći među hrvatskim građanima onaj za obnovu obiteljskih kuća. Mogu reći da smo, evo je taj javni poziv za naše građane otvorili 30.4. zatvorili 10.7. Dobili smo gotovo 12.000 zahtjeva. Trenutno smo po tom javnom pozivu u obradi, dakle tih pristiglih zahtjeva obradili smo ih preko 4.000 i naravno nastavljamo dalje. Cilj ovog vladinog programa je povećanje energetske učinkovitosti postojećih kuća, smanjenje potrošnje energije i emisije CO2. Uz to obnova kuća ističu potiče i gospodarstvo. Dobra vijest za sve koji dobiju odbijenice te one koji nisu na vrijeme reagirali je da se ovaj program nastavlja i sljedeće godine i tako sve do 2020. Obnova i podizanje energetske učinkovitosti Hrvatske planirana i kroz obnovu više stambenih zgrada. Tu bilježimo strašno veliki interes. Mogu reći samo podatke da smo u 2013. sufinancirali 6 zgrada, u 2014. 83 zgrade, a ove godine, dakle 2015. smo odobrili sufinanciranje za obnovu 262 više stambene zgrade. Nažalost, niti jedan projekt obnove zgrada u Slavonskom Brodu nije dobio zeleno svjetlo, no dosta projekata s područja županije prihvaćeno je u sektoru energetske obnove nestambenih zgrada, tako će se primjerice obnavljati zgrada županije, općine Pocrkavlje, Slavonski Šamac te mjesni dom i škola u Oprisavcima. Građani su pohrlili u kupovinu kućanskih aparata uz pomoć subvencije fonda. Sva planirana sredstva potrošena su svega 9 dana. To je bila iznimno uspješna akcija gdje u vrlo kratkom vremenu u stvari odobreno su financiranja u iznosu od 800 kuna po uređaju za 10.000 takvih uređaja. Građani su dobili priliku sufinancirati i kupovinu električnih i hibridnih vozila i to s iznosima i do 70.000 kuna. Fond je odobrio 18,5 miliona kuna poticaja za nabavu 506 ekološki prihvatljivih vozila. Sljedeća takva prilika otvara se 2016.